Drage Gajčanke, dragi Gajčani, drage Baranke, dragi Baranci, drage Šokice i Šokci, dragi prijatelji, slobodno tako mogu reći, jer evo, dokle mi pogled seže, sve sam prijatelj do prijatelja. Drago mi je da smo ponovno u ovom predivnom etno selu Gajić, da imamo puno razloga da se družimo. Prvo je naše prijateljstvo, a onda i za nas projekt koji smo prije 3 godine započeli, a zove se Crkva Svetih Filipa i Jakova. Danas će doživjeti svečani trenutak, svečani blagoslov. Doći će nam naš nadbiskup, monsignor Đuro Franić, doći će i biskup Komarica. Biće ovdje zaista puno i crkvenog, ali i duhovnog svijeta koji žele s nama podijeliti radost ovog svečanog trenutka, ovog velikog trenutka za Gajić, jer nakon gotovo 5 stoljeća Gajić ponovno ima svoju crkvu, a ako Bog da, ovo će postati tradicionalno kirvaj ovdje u našem Gajiću, kako mi to kažemo, da će se crkveni god premjestiti upravo na današnji dan Svetih Filipa i Jakova. Danas ovdje želimo se zabaviti, želimo pokazati da znamo cijeniti ono što smo naslijedili od svojih starih, na što smo iznimno ponosni. Neki su nam pomalo i ljubomorni na to, ali Bože moj, to je jedna od karakteristika u životu čovjeka. Ali moram reći da je UNESCO, specijalizirana organizacija Ujedinjenih naroda za kulturu, u svoj registar zaštićene nematerijalne kulturne baštine za ovih naših prostora upisala najviše kulturnih dobara. A samim tim veliko mjesto u tome imaju i naši čuvari i čuvarice tradicijske kulture. Ja vas želim pozdraviti u ime glavnog organizatora ovih naših druženja, a to je naša udruga vinogradara i vinara Martinovo Brdo. Molim jedan veliki pljesak za članice i članove udruge. Također u ime općine Draž, u koji spada naše etno selo Gajić, ali jednako tako želim odmah na početku zahvaliti svima koji su na bilo koji način pomogli u realizaciji ovog našeg, kako je to na početku izgledalo, neizvedivog projekta, a ipak smo ga uspjeli realizirati, izgradnje naše crkve, našeg ponosa, crkve Svetih Filipa i Jakova. Pa molim i za njih jedan veliki pljesak svim sponzorima, svim donatorima, svim ljudima dobre volje koji su se odazvali našim pozivima i našim zamolbama. A sad vas molim jedan najveći pljesak za moju dragu prijateljicu, gospođu Janju Čeliković, predsjednicu udruge vinara i vinogradara, iako ne popije baš često s nama vina, ne znam koliko, ali kad je trebalo raditi i zapeti, sasvim sigurno Janja je uvijek u prvom planu. A kad plješćete, zaplješćite i ovi momci na stasitim iz Broda, našim veselim Šokcima, jer i ovo naše druženje posvetili smo upravo jednom njihovom, nažalost, prerano preminulom članu. Miroslav Serdar napustio nas je prije nešto više od 1 mjesec, volio je društvo, volio je pjesmu, volio je svoje prijatelje, vrlo, vrlo često je s njima zajedno nastupao, gostovao, gotovo svaki puta. I evo, ovo naše glazbeno druženje uoči samog blagoslova upravo smo posvetili Miroslavu Serdaru, znači glazbeni memorijal Miroslava Serdara, a momci su rekli da upravo njemu žele namijeniti ove 3 pjesme s kojima će nam se predstaviti. Kažu da se ne srame roda svoga. Ali gle, ja sam sad tu zaboravio nešto reći. Ovaj kompletni program, što se glazbe tiče, osmislila je moja Saška. Pa molim jedan veliki, veliki pljesak za Aleksandru Čeliković-Cvidrak. A Ivona je najvrijednija, Ivona unuka je najvrijednija, ona još nije stala od jučer. Eto, cijela obitelj Čeliković, Ivu neću ni spominjati, Iva je tu pod normalno. Pa pod normalno on, pa mi muški je to normalno da radimo.
Ma je, da. Ništa, evo, kako bilo da bilo, još jednom želim vam ugodne trenutke, želim vam ugodan boravak, da kući ponesete lijepe uspomene, da preporučite svojim dragim prijateljima, svojoj rodbini, da dođu u Gajić, jer čini mi se da bi Gajić mogao postati jedna zaista prepoznatljiva i turistička destinacija. Ne stidim se roda svoga, poručuju moji dragi prijatelji, veseli Šokci. Izvolite, momci. Ja s ponosom svima kažem, iz Hrvatske to morate znati. Hrvatska je zemlja moja, radije bi su u njoj bili. Oni su se kao i ja sa Hrvatskom ponosili. Ponosim se što sam Hrvat, to je jedan dar od Boga, što me rodi majka moja, ne stidim se. Yeah.
Hristos.